Lijep pozdrav, ja sam Marija iz fitness centra Top Form, a današnji video je za sve vas koji žele oblikovati donji dio trbuha. U prethodnom videu naša trenerica Ivona objasnila je kako pravilno izvoditi čučanj i dobili smo jako puno upita na temu kako oblikovati donji dio trbuha. Ja ću s vama u ovom videu podijeliti jedne od najboljih vježbi za oblikovanje donjeg dijela trbuha. Pa krenimo. Ok, prva vježba, pozicija, na leđima smo, ispruži koljena i ovdje je ključno da su pete zategnute, prsti k sebi, znači istakni pete, prsti k sebi, ruke odvojene od podloge i ruke su nam cijelo vrijeme dok radimo vježbu u istoj ravnini. Ruke idu samo naprijed, nazad, ne dolje gore. Znači idemo, noge privlačimo k sebi i gornji dio tijela odvajamo od podloge. Prema gore nam je izdah. Ovo. Znači koljena ispružena maksimalno koliko možeš, prsti k sebi, pete istaknute i ruke ne idu dolje gore nego samo naprijed, nazad. Odlično, i idemo na iduću vježbu. Ok, druga vježba, dlanovi na kvadricepsu i idemo dolje udah, gore ruke idu do koljena i izdah. Znači odvajamo se od podloge 20 cm, ne cijela leđa odvojiti od podloge. Ako odvojiš cijela leđa, manji je učinak. Znači ovdje full osjetiš donji dio trbuha. Prema gore i izdah. Leđa što ravnije kada ideš gore. Bravo, i idemo na iduću vježbu. Iduća vježba odlična je i za sve vas koji mislite da rasturate u trbušnjacima. Probajte ovu vježbu ako želite izazvati svoj trening. Ruke su iza, možeš dodati i težinu u ruke ako želiš jače. I sada imamo više varijanti ove vježbe. Najlakša je, idemo koljeno k sebi i ruke do kukova. Samo ramena odvajaš i gornji dio leđa. Ovdje je bitno da nam je peta u liniji koljena. Prema gore nam je izdah. Znači ovo je najlakša varijanta za početnike. Ok, jače je ako idemo dolje udah, znači odvajamo cijela leđa od podloge. I ovdje je važno kada se dižeš gore, da ne ideš gore sa trzajem, nego fluidno gore i tu osjetiš najjače trbušnjake kad ideš, znači bez trzaja. Ok, i najjača varijanta, stopala cijelo vrijeme iznad podloge. Ovdje je važno da su trbušnjaci dovoljno jaki da donji dio leđa se u ovoj poziciji ne odvaja od podloge. Znači ruke iza, dolje udah i idemo gore i izdah. Peta u liniji koljena. Jedna pa druga noga. Isto gore ideš bez trzaja, tako jače osjetiš trbušnjake. Pazi na disanje prema gore i izdah. Odlično! Nadam se da su vam se vježbe svidjele. Svakako nam se javite povratno sa porukom ili komentarom jeste li odradili sve vježbe i kako se osjećate. Krenite sa manjim brojem ponavljanja i kako napredujete povećavajte broj ponavljanja i intenzitet. Svakako u komentaru ili porukom javite što želite da obradimo u idućem videu, koje vježbe, koji dio tijela želite da obradimo, a ako želite krenuti s nama odmah, ako želite brži napredak, javite se porukom Top Forma. Lijep pozdrav svima!